reprezentacija, futsal reprezentacija, okupila se u Zagrebu. Dakle, sve u svrhu Europskog prvenstva koje nas čeka u 2014. godini u Antwerpenu u Belgiji, ali prije toga, da bi došli do Europskog prvenstva, imamo kvalifikacijsku grupu Španjolska, Hrvatska, Makedonija i pobjednik skupine E u kojoj se nalazi Izrael, Andora, Estonija i Švedska. Mato, zašto već sada okupljanje? Osim, je li to namjera ovo što si malo prije kazao, želim vidjeti s kojim mecima mogu pucati na... Ma i to, ali sve ozbiljne svjetske reprezentacije se praktički jedan put mjesečno okupljaju i već unaprijed godinu dana imaju plan i program rada i dogovorene prijateljske utakmice. To je jedan od razloga jer želimo slijediti trend koji smo imali prije Eura, jer smo tada napravili rezultat jer smo imali u 22 mjeseca 18 okupljanja i 29 prijateljskih utakmica. Ali primaran cilj nam je ovih okupljanja bio upravo da vidimo možemo li ove momke priključiti onom kostoru koji je napravio dobar rezultat, jer opet ponavljam, nismo sigurni da li ćemo imati one igrače koji smo imali na Euru. I može se dogoditi da ovi momci moraju odmah u vatru u trećem mjesecu. Šta se dogodilo, iako nisi bio dio te priče, ali je li u jednom trenutku ti je sigurno bilo drago? Futsal je napunio splitski Spaladium, Zagrebačku arenu. Nakon toga se očekivao nekakav pomak. Da li je taj pomak, odnosno barem stabilizacija tog sporta, se uistinu dogodila ili nije? Pa naravno da mi je bilo drago. Ovoga, bio sam svaku utakmicu skoro u prvom redu uz dečke. Ovoga, to su mi prvo prijatelji, a onda nadam se bit će mi suigrači. Pa očekivali smo malo veći pomak. Nešto se desilo. Futsal je malo krenuo naprijed, malo se popularizirao, ali možda ne u tolikoj mjeri koliko smo mi očekivali. Ali nadamo se da će biti sve bolje. Evo, dobili smo mogućnost da radimo svakih mjesec dana sa reprezentacijom, što je već jedan veliki plus. I postali smo time, ja mislim, jedna vrlo ozbiljna reprezentacija od koje se u budućnosti očekuju slični rezultati kao na prošlom Euru.